na uspješnost rada ravnatelja, u ovom slučaju ravnateljice Zadra Nove u 2019. da potkrijepim činjenicu da se na tako važna mjesta godinama postavljaju nekompetentne osobe. Imamo tablicu računa prihoda i rashoda gdje je plan prihoda poslovanja za 2019. godinu bio 23 milijuna i nešto tisuća, izvršenje 16 milijuna, dakle indeks 68% izvršenja. To bi u svakom normalnoj ustanovi rezultiralo smjenom takvog ravnatelja koji je toliko nesposoban da uspijeva doći na skoro četvrtina prihoda planiranih manje nego što je planirao. To je znači iščitavanje nesposobnost, a doista i znamo da se radi o osobi čija su kompetencije zapravo više partijske, jer osoba je čak uspjela zaposliti, kaže se vrlo transparentno, određenu osobu koja je do sad obavljala u službenom glasilu HDZ-a Zadarskom listu i dovela je sa tim takvim poslovanjem na broj prodanih primjeraka 900, znači u jednom gradu od 70.000 stanovnika. Taj list se prodavao u broju 900, znači ispod 1000 primjeraka dnevno. I sad ta osoba šalje, nakon smjene, šalje otvorenu navodnu odluku, kako smo iščitali, u tu ustanovu i biva primljena kao vrlo kompetentna osoba, pa me zanima koliko uopće ukupno ima zaposlenih u Zadra Novi i kako su uspjeli ostvariti planirane prihode od samog 68%, kad su svi tako kompetentni i lični svom